U NET kulturnome klubu Mama u Zagrebu održan je prvi Mobile Monday u Hrvatskoj. Riječ je o događaju koji se održava u više od 90 zemalja i povezuje sve koji su na bilo koji način zainteresirani ili sudjeluju u mobilnoj industriji. NET, kulturni klub Mama u Zagrebu, prošlog je tjedna bio domaćin Mobile Monday-a. Cilj ovog događaja bio je okupiti sve koje zanima razvoj aplikacija za mobilne uređaje, prvenstveno programere, ali i one koji se na neki drugi način žele dokazati na sve zanimljivijem tržištu mobilnih aplikacija. I cilj ih je okupiti kroz neko neformalno druženje, da oni jednostavno poslušaju šta drugi su ljudi napravili, kažu šta su oni sami napravili, kasnije odemo na neku kavu, pizzu, jednostavno pričamo. Razvoj mobilnih uređaja i njihova popularnost otvorili su prostor novom tržištu koje raste velikom brzinom. Samo u protekle godini korisnici su na svoje telefone instalirali 7 milijardi aplikacija. Mobilne aplikacije na tržištu su od kraja 90. godina, no tek su polovicom 2008. godine, zahvaljujući App Store-u, počele privlačiti pozornost. Danas je ovo jedno od najdinamičnijih tržišta gdje su sa svojim platformama, osim Apple-a, prisutni Microsoft, Samsung, Google, Nokia. Domaći programeri također su počeli prepoznavati potencijal mobilnih platformi. Iskreno, scena je relativno mala, ali svakim danom postaje sve veća i upravo ovim događajem pokušavamo napraviti to da ta jednostavno scena bude i veća i jača i da se više stvari radi, da se bolje radi, da se jednostavno zna ko radi u čemu. Paralelno s Mobile Mondayom, u Hrvatskoj je održani Nokia Maemo Challenge, natjecanje za najbolju mobilnu aplikaciju na Maemo platformi. Održano je i predavanje o razvoju aplikacija za Maemo, operativnom sustavu za mobilne uređaje baziranom na Linuxu. Više u fokusu nije tako telefonija, ali je više ili manje kako, ne znam, dostupom do interneta, koji su mi servisi pri ruci, što je oko moje lokacije, što se zbiva oko mene, i to mi kao Nokia ne možemo da napravimo sami. Programeri su se natjecali idejama za mobilne aplikacije na Maemo platformi, od kojih su posjetitelji izabrali 4 najbolje, koje su nagrađene telefonima. Predstavljeni prilozi trudili su se ponuditi bolje rješenja od onih koje nude aktualne mobilne aplikacije. Nudge.me, tako primjerice, nastoji riješiti problem lociranja određenih zadataka iz planera i kalendara. Nudge mi aplikacija zapravo treba riješiti taj problem i omogućiti nam da postavimo određene zadatke na određene lokacije. Kada smo u blizini te lokacije, možemo izvršiti taj zadatak puno efikasnije, baš zato što smo u blizini i to puno manje traje. Radit ću aplikaciju koja se zove Ginkgo Minder, koja omogućava na jednostavan način postavljanje nekakvih kompleksnih, znači, podsjetnika. Pošto mobilno tržište je u uzletu, znači u Hrvatskoj, u cijelom svijetu, znači da će ljudi to koristiti, da će im biti korisno, da će našoj firmi, znači, donijeti nakon nekakav publicitet, možda neku kintu, ko zna, vidit ćemo. Prema procjenama analitičara, mobilne aplikacije trebale bi preteći prodaju CD-ova do 2012. godine. Korisnici iPhone-a već danas troše više vremena i novca na aplikacije nego na glazbu. Glazbene hitove zamjenjuju softverski hitovi. Takav primjer najbolje potvrđuje tvrtka Lima Sky, koja sa svojim Doodle Jumpom ne silazi s liste najpopularnijih aplikacija. Doodle Jump ima milijune obožavatelja, a autori mu dolaze iz Zagreba, koji već godinama žive u Americi.